Dolazi čovjek, sin propasti, koji će se uzvisiti iznad svega što se naziva Bogom. Čak će sjediti u Božjem hramu i tvrditi da je Bog. 2. Solunjanima 2 stih 3 i 4. To zvuči nezamislivo u današnje vrijeme. Još uvijek postoje milijuni kršćana. Ali Pavao objašnjava da će se to dogoditi tek nakon velikog otpada i kad onaj koji sada zadržava bude uklonjen. 2. Solunjanima 2.7. Da je on Duh Sveti koji djeluje kroz crkvu. Kada se dogodi uznesenje, crkva ispunjena duhom bit će uzeta. Tek tada Antikrist može ustati. Ovo dokazuje da uznesenje mora doći prije nevolje. Zlo je spremno, ali nešto ga zadržava. To nešto si ti, crkva. Isus uskoro dolazi uzeti tebe i tvoje prijatelje k sebi. Ivan 14.3. Ne spavaj. Ne pravi kompromise. Ostani budan. Budi dio crkve koja je uznesena, a ne svijeta koji boj je ostavljen. Pozovi. Vrijeme je kratko. Budi spreman.